Lijep pozdrav vam želim. Evo u moj dom došla je moja prva Vanda Pačara, Daylight, plava orhideja. I nije li predivna? Ima jedno 10 dana razmišljala sam da li da je kupim, jer vjerovatno znate da su Vande izuzetno skupe orhideje. I tako je pala odluka. Krenem ja po nju i gledajući je primijetila sam da joj je korijen plivao u vodi i počeo je trunuti. Na kraju sam je uspjela dobiti po vrlo povoljnoj cijeni. Tako ću vam danas pričati o ovoj prekrasnoj plavoj orhideji za koju mislim da bi svaki ljubitelj orhideje trebao imati u svojoj kolekciji. I mislim, svatko tko je vidi, apsolutno ostane zadivljen. Kao što vidite, Vanda ima prekrasne velike cvjetove, indigo, prodorne boje. Ona je hibrid i nema mirisa. Vanda je monopodna orhideja jer ima jednu stabiljku, što znači da ima centralni dio stabiljke, korijen, listove i cvjetove. I evo moje orhideje koju sam kupila. Ovdje će trebati sanirati i očistiti sam korijen. Ima dosta suhog i istrunulog korijena. Ja ću škarice dezinficirati sa alkoholom i jednostavno ću očistiti samu orhideju od suhih i istrunulih dijelova. Na kraju, kad je budem očistila, ja ću je jednostavno poprskati 3% tim hidrogenom kako bi spriječili daljnje razvijanje gljiva na samoj orhideji. Orhideja, kao što vidite, ona se nalazi u jednoj maloj plastičnoj crnoj kutijici i tako ona u biti i raste. I usput dok ovo radim, ja ću vam ispričati još malo nešto o Vandi. Vanda konstantno raste, izbacuje nove listove i stalno je zelena, što znači da ne odbacuje stare listove. Vanda može cvjetati 2 do 3 puta godišnje, a nekad i 3, ovisno u kojoj klimi živite. Na godinu dana može izrasti 2 do 3 lista. Na samoj orhideji Vanda obično izbaci bočno jednu cvjetnu granu i može imati 7 do 9 cvjetova. Trajanje cvjetanja je do mjesec dana. Nakon što prođe cvjetanje i sasuši se cvjetna grana, tada je možemo jednostavno cvjetnu granu odrezati. To je prilično velika orhideja i zahtjeva dosta prostora i mislim da nije dobar kandidat za rast u staklenoj vazi, jer također ima prilično velik sistem korijena. Zahtjeva dosta svjetla, ali ne direktnog, visoku vlažnost zraka, dosta visoke temperature, jarko svjetlo i priuštiti joj strujanje zraka kako i razdoblja visoke vlage. Njega orhideje Vanda, koja podrazumijeva ujednačeno obilno zalijevanje tijekom cijele godine, vrlo je zahtjevna za vlagu u zraku. Ako zimi ne postoji mogućnost organiziranja dodatne rasvjete, onda je bolje orhideje zalijevati rjeđe u najmračnijoj sezoni. Zalijevanje orhideja obavlja se potapanjem posude sa drenažnim rupama po 15 minuta na uobičajen način. Svrha, nakon što se posude stavljaju u posudu, tako da višak vlage istječe. Prosjene posude omogućavaju kontrolu vlage. Ako na zidovima ima kapljica, zalijte je rano. Ako su zidovi kapljica suhi iznutra, vrijeme je da je navlažite. Visoka vlažnost tokom dana je nužna za uspješnu njegu Vandi. Vanda mora biti nekih 80%, no izbjegavajte zalijevanje biljki kasno poslijepodne jer ove biljke moraju biti suhe prije noći. Preferiraju temperaturu koja nije niža od 23 stupnja tijekom dana, a ne niža od 16 noću. Cvijet nema izražen period odmora. Kada se odmara nakon cvjetanja, temperatura može se smanjiti na 15 stupnjeva. Dohrana orhideja je jednom tjednom tokom sezone rasta.
Komadići kore drveta, glinapor ili pluto dobar su izbor materijala za supstrat ove orhideje. Probajte je zasaditi u drvenu košaru od tikovene ili nekog drugog drva. Zasadite je tako da im je zračno korijenje mora biti slobodno. No možete ju smjestiti u običnu cvjetnu posudu ukoliko je dobra drenaža. Vande ne vole promjenu mjesta gdje ste ih postavili. Najbolje je vrijeme za presađivanje vande kasno proljeće ili rano ljeto, no ove orhideje mogu biti presađene tokom cijele godine. Što se tiče prihrane, vande trebaju prihranu i dobro hranjene biljke cvjetaju bolje. Tijekom sezone vegetacije gnojite jednom tjedno slabim gnojivom na bazi tekućine. Ukoliko vanda visi u plastičnoj košarici, potapanje se vrši ovisno o godišnjem dobu i uvjetima u kojem se drži. Ljetni mjeseci svaki dan po 15 minuta, a zimi je to rijeđe svaki drugi dan ili treći dan. Ukoliko držite vandu u košarici sa kokosovim vlaknima i korom od drva, tada je zalijevanje, to jest potapanje, jednom tjedno. I to bi bilo sve za sada o samoj vandi. Nadam se da ste primili vrlo zanimljive informacije i ukoliko još niste se pretplatili na moj kanal, molim vas, pretplatite se. Imate li kakva pitanja, ostavite dolje u komentarima. I još jednom, volite, mazite i pazite svoje orhideje. A do sljedećeg videa, lijep i srdačan pozdrav!